Bosna i Hercegovina ima samo dvije globalno interesantne turističke atrakcije. Prva je Međugorje. Međugorje na osnovu kojeg je razvijen religijski turizam. Ukazivanje Gospe od Međugorja, dakle Djevice Majke, je vrlo važan magnet. Druga globalno interesantna lokacija je otkriće prvih evropskih, najvećih i najstarijih piramida u Visokom. Dakle, prije 12 godina svi svjetski mediji su došli, ugostio sam ih od CNN-a, ABC-a, CBS-a, BBS-a nadalje, što je dovelo do lavine posjeta. Ako imate 200.000 posjetilaca jedne godine, vi morate praviti plan kako za 5 godina da imate 1 milion posjetilaca. Za piramidu sam čula kad sam ukucala na internet liječenje u piramidama i tu sam otkrila tunel Ravne. Dobro. Kakav ste problem imali? Šta ste? Imam veliki tumor u stomaku. Hvala. Najljepše, šta biste drugim ljudima preporučili? Apsolutno da dolaze ovdje na liječenje. Vi morate praviti plan kako za 5 godina da imate 1 milion posjetilaca.